Mogu svi. Ako nam možete za početak reći zapravo oko sredstava i što je sve na raspolaganju, kako bi se te nejednakosti smanjile, jesu možda uočene posebno negdje da Hrvatska stoji nejednako u odnosu na druge zemlje ili da su neke nejednakosti unutar same zemlje baš jako upečatljive? Naravno, kada govorimo o zdravstvenom sustavu, da smo više nego svjedoci, posebno u posljednje dvije godine, koliko je važno i dalje ulagati kvalitetno u zdravstveni sektor, zdravstveni sustav, kako infrastrukturu, naravno tako i zadržavanje kvalitetnih, stručnih, kompetentnih kadrova upravo u zdravstvu. Kohezijska politika je najveća investicijska politika Europske unije i upravo ima i cilj i svrhu smanjenje teritorijalnih socijalnih nejednakosti, a naravno samim time i ulaganje u zdravstveni sustav. Znamo da je zdravstveni sustav jako važan sustav kompletno u svim našim regijama i da već i u samoj Hrvatskoj su primjetne osjetne razlike u kvaliteti onoga što naši građani imaju. Ono što možemo iz kohezijske politike iskoristiti kako bismo dalje kvalitetnije ulagali u naše zdravstvo, važno je za istaknuti da smo u ovom razdoblju 2014-2020 zaista napravili velike iskorake. Više od 3 milijardi 800 milijuna kuna uloženo je u razvoj zdravstvenog sustava, govorimo o različitoj infrastrukturi, o ulaganjima u kvalitetnu medicinsku opremu, o stručnu specijalizaciju i govorimo naravno o dostupnijoj primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Kada govorimo i razdoblju koje je pred nama 2021-2027, partnerski sporazum Republici Hrvatskoj za ovo novo razdoblje i iznos od gotovo 9 milijardi eura kohezijske politike je već odobren krajem kolovoza i upravo smo sada u fazi i pripreme za korištenje prvih sredstava. Tu je važno spomenuti da će dalje i veći fokus biti sigurno na dostupniju primarnu zdravstvenu zaštitu, posebno kada govorimo o slabije razvijenim i udaljenijim područjima Republike Hrvatske, ali naravno i o kompletnom jačanju infrastrukture u zdravstvu. No da bismo značajnije pomake napravili, važna je međuresorna suradnja i resornog ministarstva zdravstva i naših europarlamentaraca, kao što evo i vidimo danas i pohvaljujemo i napore gospodina Sokola u tom dijelu i naravno nas u Ministarstvu regionalnog razvoja. Te vjerujem da ćemo kroz ovo novo razdoblje zasigurno još više pomaka vidjeti u kvaliteti zdravstvenog sustava. Što će biti utrošen ovaj prvi odobreni iznos? Kada govorimo o 9 milijardi eura, mi govorimo o razdoblju od 7 godina. Znači sada pred nama su zajedno sa resornim ministarstvom pripreme za raspise prvih poziva. Na samom početku sam spomenula ulaganja u primarnu zdravstvenu zaštitu je nešto što je prepoznato od strane Europske komisije kao nužno da bi svaki stanovnik, bez obzira nalazio li se u ruralnom području, nekom selu, udaljenom području ili u gradu, imao jednaku dostupnost i kvalitetu zdravstvene zaštite. Osim toga, Europski socijalni fond nudi mogućnosti daljnjeg ulaganja u stručno usavršavanje, specijalizaciju kako liječnika, tako i medicinskih sestara. Znači kvalitetan kadar koji će imati priliku kroz ovo usavršavanje i napredovati upravo u svojoj struci. Kako onda komentirate ovaj najavljeni prosvjed zdravstvenika, odnosno liječnika u subotu pred ministarstvom vezano za manju posvećenost pacijentima jer nema stručnog kadra, specijalizacija? Kada govorimo o prosvjedu, to je upit za ministarstvo zdravstva, ja zaista nemam puno informacije, ali nije moj resor, ali ja vjerujem da ministarstvo zdravstva koje ima taj važan zadatak da komunicira, naravno i da govorimo i o problemima i svemu onome što bilo koji od naših resora u državi tišti i ono gdje je problem, te da se trebaju pronaći modeli. Znači probleme moramo priznati da postoje, treba naći načine i modele rješavanja istih. Jedno pitanje je nevezano za ovo, znači samo o obitelji u Petrinji dobivaju stanove na trajno korištenje, o kojem broju obitelji se radi i kada je rok za završetak? Kada govorimo o stambenom zbrinjavanju na području potresom pogođene Petrinje, Gline, Topuskog, Gvozda i drugih mjesta, 889 obitelji dobit će priliku useliti u tople domove. Više od 100 milijuna eura Ministarstvo regionalnog razvoja uspjelo je iz ovog redovnog programa kohezijske politike namijeniti upravo za ovo stambeno zbrinjavanje. Cijeli program i korisnik sredstava je Središnji državni ured za stambeno zbrinjavanje. Oni upravo i rade na realizaciji i izgradnji više stambenih zgrada, a onda će raditi i na samom programu tko i kada i kako će dobiti stan na korištenje. Dakle, radi se o trajnom stambenom zbrinjavanju, o pomoći tom depriviranom području i ono što je naša najvažnija poruka je da i preko ovog stambenog zbrinjavanja koje je uzrokovao potres, možemo doći do toga da nam to bude pilot primjer kako možemo u ove slabije razvijene i raseljene dijelove Hrvatske ponovno doseliti mlade obitelji.
Mađarskoj su zbog kršenja vladavine prava blokirana sredstva. Koja je pozicija Hrvatske po tom pitanju? Kada govorimo o poziciji Hrvatske, tu puno ja ne mogu komentirati. Vidjela sam naravno i izvješće Europskog parlamenta i vidjela sam evo izvještaj u medijima da je u nedjelju bilo to glasovanje. Postoji nekakav rok od 3 mjeseca, ako se ne varam, da ispune sve one zahtjeve koje su obećali prema komisiji. Ja se toplo nadam da će oni ispuniti sve ovo što Europska komisija od njih očekuje, te da će tada moći imati odblokirana ta sredstva. Vladavina prava znamo da se komunicira već godinama kao jedan od važnih prioriteta za korištenje europskih financijskih sredstava. Moramo biti svjesni da su sredstva iz fondova Europske unije, bez obzira iz kojeg fonda, zapravo sredstva svih naših građana, dakle sredstva svih stanovnika Europske unije, tako da se moramo prema njima odgovornije i ponašati. Mogu vas samo pitati što se tiče članova uprave INE koji očekuju otpremninu, smatrate li da je to moralno? To ne mogu zaista komentirati, nisam upoznata sa načinom rada INE, Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja sigurno može dati više komentara. Kakvi su zapravo njihovi ugovori, što proizlazi iz njihovih ugovora i imaju li oni uopće pravo na to? To zaista ne znam, jer nisam imala prilike dobro to vidjeti. Dobro, vas kao ministricu, brine li vas to politički situacija? Evo sada se i Nacional objavio kako ima još 20 sumnjivih ugovora, brine li vas to politički? To zaista ja ne mogu komentirati, onaj tko je to, takve ugovore potpisao, on je taj koji bi se trebao brinuti. Smatram da naravno takvi ugovori koji mogu ići na štetu naravno države ne smiju niti postojati, a ko iz kojeg razloga je uopće takve ugovore potpisivao i što se u njima nalazi, kažem, to zaista ne znam pa ne bih komentirala.